Dobar dan, dragi gledatelji. Evo nas u još jednoj emisiji Insider i banane, dakle nedjeljna emisija koja se i ne razlikuje pretjerano puno od onih ostalih. Dakle, i danas ćemo za vas izdvojiti po našem mišljenju nekih otprilike 9 susreta koji bi mogli biti najzanimljiviji u današnjem danu. Što se tiče općenito te sportske ponude, možemo reći da je ona danas zanimljiva. Nije onako klasična kada su naravno lige, petice i tako dalje. Nije toliko to sve bogato sportom, ali u svakom slučaju očekuje nas jedan zanimljiv sportski dan. A u analizi tog jednog sportskog dana pomoće mi danas moj sugovornik Zvonimir. Pozdrav tebi, Zvonimire. Pozdrav, Davore, i lijepi veliki pozdrav svim našim gledateljima i gledateljicama. Davore je dobro rekao, nije toliko bogata sportska ponuda, pogotovo ne ta nogometna, ali svakako mi zato postojimo da nađemo one utakmice koje vi ne znate ili ne možete naći, naravno. Svakako pozivamo vas da se javite u naš call centar 064 500 100, gdje možemo malo više popričati o tim utakmicama. Naravno, nedjelja je, pošto je radno vrijeme do 13 sati, za vas sve koji ne možete nazvati u to vrijeme, postoji naš govorni automat ili broj 064 607 008 koji radi 024. Naravno, za vas koji se ni tako ne možete javiti, za sve postoji ta naša Facebook stranica gdje možemo reći da smo dosta aktivni, svakako nam se tamo možete javiti. Da, svakako nam se možete javiti tamo ako vas nešto zanima, bilo u vezi ove emisije, bilo našeg rada, nekog pojedinog sportskog događaja, ako smo ga mi možda propustili analizirati. Naravno, ne stane sve to u jednu emisiju svaku, ili sportski događaj koji možda nije nekako svima na oku, pa vas zanima iz bilo kojeg sporta, jasna stvar, mi ćemo to vrlo rado s vama pokušati analizirati, komentirati, dati poneki savjet ili eventualno možete i vi nama dati poneki savjet, zašto da ne, i to je čak i rekao bi dobro došlo. Kritiku, pohvalu, sugestiju svakako sve primamo. Samo treba napomenuti da ova emisija, naravno, većina vas zna da ne ide u živost, imamo je dan ranije, tako da ne znamo kako je naša reprezentacija prošla. Svakako nadamo se da će proći ta utakmica s Norveškom našom pobjedom, ali sve ćemo vidjeti. Jel? Da, nažalost, ne možemo znati kako je to prošlo i općenito te subotnje, ali zato možemo malo ove od petka iskomentirati, gdje ja bih rekao da nije uopće bilo iznenađenja, sve je to prošlo manje više kako je trebalo proći, pobjedio onaj koji je trebao pobjediti. Izgubio onaj koji je trebao izgubiti. Da, upravo tako. Naravno, jedna utakmica nije završena, a to je ona utakmica između Crne Gore i Rusije. Naravno, zbog nereda navijača, pretpostavljam da bi se to moglo registrirati u korist Rusa, ali stvarno nisam siguran. Što se toga tiče, ne znam točno ko je sve to započeo. Za sada se zna da su navijači Crne Gore bacili baklju. To je bilo odmah na početku utakmice za prvi prekid, gdje su pogodili ruskog golmana koji je ipak prošao s manjom ozljedom. Malo mu je kose spaljeno, ništa uglavnom ozbiljnije na njegovu sreću, ali evo, cijelo vrijeme i u gradu i na samom stadionu, dakle, trajali su ti neredi dok na kraju ipak nije sudac, naravno, i nadležni za to prekinili tu utakmicu. E sada, kako će to biti, ko će biti kažnjen više ili manje, teško je reći, naravno, svakako vjerujem da ćemo to saznati ovih dana. Nadam se da u ostalim utakmicama što su pred nama ovih svih dana reprezentacija neće biti takvih scena, neće biti nekih velikih problema. Neka pobjedi, rekao bi, u svim tim mogućim utakmicama bolji. Neka pobjedi jednostavno sport. Ima tu zanimljivih utakmica, ne samo u tim, rekao bi, službenim, nego u prijateljskim. Danas, recimo, upravo se sastao Brazil-Chile, mogla bi biti vrlo zanimljiva utakmica. Znate da je Brazil odigrao dobro kad su se konačno riješili Skolarija, na njihovu sreću. Ne znam samo zašto nisu bili toliko pametni da to naprave. Ipak je on tvoj miljenik, jel? Da, prije. Pa čovjek je totalna katastrofa. Znači, upropastiti tako jednu veliku reprezentaciju, to stvarno moraš biti. U stvari, zato treba veći uspjeh nego da osvoji s njom svjetsko prvenstvo. Dakle, da mu na neki način treba možda i čestitati. U svakom slučaju, za sada novi brazilski izbornik, čini se da
da će to biti bolje, da će on napraviti bolje. Pa i ne može gori posao napraviti, u stvari, to je činjenica. Vjerojatno i ja da ih odem vodit, bolje bi bio od Scolarija. U svakom slučaju, pobjedili su te Francuze sa 3-1, ako se dobro sjećam, i to baš na njihovom terenu, što evo, daje još tom rezultatu veći značaj, iako naravno to je bila samo prijateljska, ali vjerujem svejedno da će Brazil biti bolji, što na neki način, nakon, pored toliko tih talenata i tako moćnih igrača, stvarno bi bilo čudno da oni nisu u vrhu svjetskog nogometa, ili bi bilo još čudnije da prikazuju onakve utakmice kao što su upravo na tom svjetskom prvenstvu pod vodstvom Scolarija. Dakle, evo, sve u svemu, naravno, još ćemo se pozabaviti time. Vidit ćemo kako će danas Brazil i Čile odigrati. Čile, znamo da je jedna odlična reprezentacija, nema toliko zvijezda, ali i njihov izbornik i ti igrači su, blago rečeno, fantastični. Naravno da imaju malo više kvalitete u svojim nogama, rekao bi da bi oni definitivno bili vječno utrci za svjetskog prvaka, ali igraju jedan odličan, hrabar nogomet. Naravno, opet to je prijateljska, ne mora znači da će danas nešto posebno letiti po terenu, ali svakako vjerujem da bi ipak trebala biti zanimljiva utakmica, pošto je i određeno rivalstvo, naravno, između te dvije reprezentacije, i evo, dobar nogomet bi trebali prikazati. Ali evo, o tom potom, kad to dođe na red, Zvonimir, je prije nego što prijeđemo na te susrete, možda ti imaš nešto još za dodat posebno? Pa ne, ja bih samo možda okrenio još petku, to utakmica Španjolska je i Ukrajina. Španjolci su dobili 1-0, Ukrajinci uopće nisu bili loši, 17 udaraca Španjolaca, 10 Ukrajinaca, pa jedna solidna utakmica. Španjolci dobili, nisu baš lako dobili, ali svakako zaslužena pobjeda Španjolaca. Pa znamo da Španjolci baš već zadnjih par godina ne igraju sjajno, i to je isto jedna činjenica. Meni se čini da bi njima godila neka promjena izbornika. Da, recimo, složim upravo, bi se s tobom. Žalili su se, iako čovjek je iskusan i tako dalje, ali možda ga je malo vrijeme to pregazilo. Žalili su se naravno i određeni u Španjolskoj da nije zvao one odlične talente iz Valencije i tako dalje. Sad evo, možda je zbilja i tog čovjeka vrijeme pregazilo, pa je bilo vrijeme da i oni se malo moderniziraju, da tako kažem, ti Španjolci, barem što se tiče reprezentacije. Znamo da im je liga odlična, a možda bi trebalo malo nešto unijeti u reprezentaciju, jer ako oni muku muče protiv Ukrajine, naravno ne podcjenjujem Ukrajinu, to je jedna solidna reprezentacija, ali ipak naspram Španjolske stvarno ne bi smjelo biti nikakvih problema za Španjolce da pobjede Ukrajinu na domaćem terenu sa nekih 2-0, evo, minimum, i to onako bez nekih velikih poteškoća. U ovom slučaju čak su i Ukrajinci nešto mogli napraviti, tako da evo, nije to baš sjajna vijest za Španjolsku za ove nekvalifikacije, ali vjerujem da će Španjolci uspjeti doći na Euro, to bi bilo stvarno smiješno da ne, ali ako misle nešto napraviti, moraju i nešto promijeniti. Uglavnom, idemo mi na prva tri susreta što smo izdvojili. Ja ću zamoliti našu režiju da nam ih prikaže. Za sada ćemo se naravno pozabaviti sa Argentincima, točnije Argentinska prva liga, naravno. Vjerujem, ako niste za nijedan od ovih drugih klubova čuli, onda ste svakako za Boku. Boca Juniors, Estudiantes, manje više jedan, pa u biti derbi, pošto je Estudiantes se dobro pripremio za ovu sezonu. Doveli su neka pojačanja, naravno nije to ništa poznato, tako nema nekih velikih zvijezda, ali su doveli za Argentinsku prvu ligu stvarno solidne igrače, i Estudiantes očekuje da napravi neki rezultat ove sezone, bilo u ligi, bilo u Copa Libertadores. Vidit ćemo da li će to uspjeti. Meni ne djeluju, iskreno rečeno, gledao sam i 2 ili 3 puta, ne djeluju mi baš impresivno, ali dobro, možda je rano još govoriti, još može trajati čak to uigravanje, jel? Nije baš toliko dugo da traje ta, da je počela Argentinska prva liga. Sve to nekako u nekih možda 10 utakmica ukupno odigrano, a znamo da nekima treba i po par mjeseci da se sve to posloži i evo, da to nekako bude kako treba. U svakom slučaju, Boca ovdje je naravno favorit, to je činjenica. Boca igra odlično, moram reći, oni su, pa neću reći da su se nešto posebno pojačali, oni su već evo par godina, je to jedna ekipa koja zbilja
jedna od boljih ekipa što se tiče Južne Amerike. Naravno, oni su uvijek bili u vrhu tog njihovog nogometa. Jedno vrijeme su možda imali nekih par godina neku, ajmo reći to ili nazvati to tako, krizom, a onda evo opet su stvarno i u odličnoj formi, jednostavno moćni što se tiče same igre. Naravno, treba misliti da kad igra u reprezentaciji da će poneki igrači faliti, naravno, bilo iz Argentinci, bilo iz nekih drugih zemalja, treba o tome razmišljati. Neki su zasigurno dobili pozivnice, tako da evo, vjerujem da se svi ti izostanci u biti mogu pokriti i da Boca u svakom slučaju na svom već i legendarnom stadionu bi trebalo ovdje možda osvojiti 3 boda, ali vidit ćemo, neće baš im biti lako. Ovo je ipak utakmica koja spada u one teže, dakle, što ih se voli zvati derbijima, vidit ćemo kako će završiti. Da, svakako ne očekujem laku utakmicu. Davor je rekao da 6. kolo uz te prijateljske, svakako odigrali su 10 utakmica. Boca na 3. mjestu, 4 pobjede i 2 neodlučena. 10-4 gola, razlika 14 bodova, Rosario prvi sa 17, San Lorenzo drugi sa 15. Boca ukupno u posljednjih 5-3 pobjede i 2 neodlučena. Estudiantes na, pa možemo reći, pa za sa solidnom 11. mjestu, naravno sam je početak, ali problem je što su već skupili 2 poraza, ukupno 3 pobjede, 1 neodlučen i 2 poraza. 9-8 gol razlika, vidite i sami da oni zabijaju, ali i podosta primaju. Dakle, dobrog starta u sezonu i 3 pobjede, usjedili su kod Estudiantes sa 1 neodlučeni i 2 poraza. Ako gledamo u povijest, posljednji susret na Estudiantes je dobio na svom terenu 3-1, pa Boca dobila 1-0, pa Estudiantes dobio u gostima 0-1, pa Estudiantes kod kuće 2-0 i Boca dobila 2-1. Vidite i sami, od posljednjih 5 čak 3 pobjede Estudiantesa i 2 pobjede Boca. Vidite i sami koliko su te međusobne utakmice značajne i koliki je draž kad se ova dva kluba sase. Svakako smatramo da bi ovdje moglo biti svašta. Ne bi me čak iznenadilo da Estudiantes ovu utakmicu dobije, ali će vrlo biti teško, pogotovo zato što je Boca, smatram da je kvalitetniji klub i da su u boljoj formi. Što se tiče Boke, posljednju utakmicu odigrali sa San Martinom 1-1, dobili za Moru u Copa Libertadores u gostima 5-1, dobili u Stiku 2-1, dobili za Moru u Kopi 5-0 i odigrali sa Kolonom u gostima 1-1. Vidite sami da Boca puno bolje igra na svom terenu nego u gostima. Što se tiče Estudiantesa, posljednju utakmicu u Argentinskoj ligi izgubili od Banfielda na domaćem terenu 2-1, Libertad dobili u Kopi 1-0, sa Argentinos juniorom odigrali 2-2, izgubili u gostima od Libertada 1-0 i izgubili na svom terenu iznenađujuće, možemo reći, od San Lorenza 0-2. Svakako, vrlo jedna teška utakmica, naravno, zato postojimo i mi, 064-500-100, svakako možemo nam se više obratiti u našem call centru. Da, naravno, možete nam se obratiti u call centru za koju informaciju više. Što se tiče idućeg susreta, to je Racing i San Martin. Dakle, Racing klub koji spada u, pa možemo reći, jedne od kvalitetnijih što se tiče argentinske prve lige. San Martin klub koji, evo, i došao u prvu ligu, novi klub, bolje rečeno, novi stari prvoligaš, pošto su oni nekad davno i bili u toj prvoj ligi, pa onda eto, jedno vrijeme su proveli u drugoj, naravno ove sezone se vratili. Za sada je naravno teško reći kakvi će biti, ne čine se posebno lošima, mislim da onako nekako, pa tu oko sredine bi trebali biti sad, evo, tek možemo reći svježe je to nekako se to prvenstvo počelo, pa zbilja bilo bi možda čudno pričati o tome još ko bi gdje mogao završiti na kraju prvenstva, jako je puno još zaigrati. Uglavnom, evo, kad se sve to zbroj oduzme, Racing je u ovoj utakmici ona momčad koja bi trebala diktirati tempo i ono kako će možda se ta utakmica na kraju završiti, na njihovoj strani i ta kvaliteta i taj domaći teren. I osim toga, na njihovoj strani je naravno možda i
nešto veća istrošeno San Martina koji je, osim što je zaradio pokoj crveni karton u prošlom kolu, igrao tu jednu utakmicu sa Bokom. Naravno, oni su se i itekako potrudili u toj utakmici, dali 300% od sebe da uzmu upravo taj bod i to im je evo i uspjelo na kraju. Boka je vodila, San Martin je uspio izjednačiti, bilo je tu crvenih, bilo je svega. Zasigurno im nije bilo lako, vjerovatno su umorniji od Racinga, ali vjerujem da imaju i oni materijala, da ih se ne smije jednostavno podcijeniti, makar meni ovdje sve nekako miriši ili smrdi, kako god hoćete, na pobjedu Racinga, ali vidit ćemo, jedna svakako utakmica koja nije možda toliko lagana kao što se čini na prvi pogled. Da, nikako neće biti ova utakmica lagana. Racing na 12. mjestu, 2 pobjede, 3 neodlučena i 1 poraz. 8-5 gol razlika, 2 pobjede i 3 neodlučena u posljednjih 5 utakmica. San Martin, da, to je za sad klub koji ima najviše neodlučenih rezultata u Argentinskoj ligi. 4 neodlučena uz 1 pobjedu i 1 poraz. Naravno, kako je to sve iznenačeno, naravno je 7-7 gol razlika i 7 bodova. Posljednjih 5 utakmica, 3 neodlučene, 1 pobjedu i 1 poraz. Svakako, valja napomenuti da još jedan put ovo sigurno neće biti lagana utakmica. Što se tiče strijelaca, Bueno, Urugvajac koji nastupa za San Martin i trenutačno 13. strijelac lige sa 3 pogotka. Možemo reći da je to jedan dobar Urugvajac, svakako bit će veliko napadačko izdanje San Martina u ovoj sezoni. Što se tiče njihovih međusobnih omjera, posljednju utakmicu odigrali su 0-0, prije toga Racing dobio 1-0, pa Racing dobio gostima 0-3, pa Racing dobio 3-1, pa Racing dobio 1-0. Vidite, od posljednjih 5 utakmica, posljednju utakmicu samo neodlučeno, prije toga čak 4 pobjede Racinga i sami time to govori sve da je Racing bolji klub. Što se tiče posljednje utakmice, Racing odigrao sa defenzom 1-1, dobili Sporting Cristal u gostima u Kopi 0-2, dobili Colón na svom terenu 4-1, izgubili na svom terenu od Sporting Cristala 2-1 i odigrali u Argentinskoj ligi sa Atletico Rafaela 1-1. Što se tiče San Martina, Davor već napomenio da su posljednju utakmicu odigrali sa Racing klubom, pardon, San Martin odigrao sa Bokom Juniorsom 1-1, prije toga izgubili od Banfielda 3-2, odigrali sa Argentinosom 0-0, dobili sa Lorenzo gostima 2-1 i odigrali sa Gimnazijom 1-1. Svakako vrlo teška utakmica, opet napominjem, ako ste pratili to što Davor i ja pričamo, naravno više informacija možete dobiti u call centru, ali valja još napomenuti u posljednjih 5 utakmica, čak 4 pobjede Racinga i posljednju utakmicu završilo je nerješeno. Da, idući susret je između Gimnazije i River Platea. River Plate je isto jedan od tih kluba koji svakako vjerujem da znate, naravno za njih. Klub koji ima veliku tradiciju, rekao bih puno trofeja razno raznih, ponajviše naravno iz tih južnoameričkih natjecanja, što iz svoje lige, što iz Copa Libertadores ili južnoameričkog kupa, dakle to su inačice, možemo tako reći, lige prvaka i kup UEFA. Uglavnom svjetski poznat klub, klub koji i ove sezone će igrati prilično važnu ulogu, barem su takve najave i tako se za sada čini, iako nisu toliko sjajno krenili, ali nije toliko ni loše. Naravno, oni će, vjerujem, podizati svoju formu kako bude sezona odmicala. Za sada dosta dobro stoje i u prvenstvu i u tome Copa Libertadores. Ostvarili su rezultate kad su najviše trebali, ako kažem, bili su počeli onako s nekim, možemo reći, kiksema što se nisu smjeli dopustiti, ali to je u biti normalna stvar, jedno igravanje uvijek na početku sezone i tako dalje, i puno jači i puno veći klubovi trebaju neka to jedno vrijeme jednostavno da se zalete, da se zagriju i onda kad to krene, vjerujem, neće biti nekih pretjerano velikih problema. U prošlom kolu River je došao do pobjede,
Vlade koju je u biti trebao, jer dosta neriješenih prije toga su skupljali, tako da vjerujem da je to taj jedan zalet. Sad je pitanje naravno koliko bi njih moglo poremetiti ove igre reprezentacija, koliko oni igrača daju u razno razne zemlje. Nije to neki prevelik broj, ali možda bi moglo malo poremetiti. Ne vjerujem baš da će toliko silno ih to sada unazaditi, ali evo, ne treba biti nešto posebno ni siguran da oni mogu s lakoćom proći ovo jedno teško gostovanje. Gimnazija je jedan klub koji zna igrati nogomet, koji je solidan, nisu najbolji, nisu nešto posebno, ali mogu se bilja sa svakim nadigravati i vole igru. Moglo bi biti tu pokoji gol, čak možda i više, ali o tom potom vidit ćemo, sve ovisi kako će se ući u utakmicu. Naravno, klub koji bi trebao biti, evo da tako kažem, gazda na terenu, bez obzira što su u gostima, ipak River. Da li će to tako biti, vidit ćemo upravo večera. Svakako jedna utakmica koja bi trebala biti puna dobrog nogometa, nadam se golova, svakako zanimljiva bi barem trebala biti. Da, zvanja napomenuti samo da se ta utakmica igra u nedjelju na ponedjeljak u 14:30 ujutro, da se ne bi bunili. River plate 6 utakmica, 3 pobjede i 3 neodlučena. Posljednju utakmicu su dobili 14-9 gol razlika, 12 bodova. Gimnazija je na 24. mjestu. Jedna pobjeda, dva neodlučena i tri poraza, 5-9 gol razlika. Posljednju utakmicu su izgubili, svakako Davor je već napomenio koji je ovdje gazda, koji je ovdje šef, koji je ovdje, pa možemo reći, i iskusnija i bolja ekipa, naravno. Tradicije su tu da se ruše. Posljednju utakmicu kod gimnazije odigrali 1-1, prije toga River Plate dobio gimnaziju 1-0, pa gimnazija dobila 1-0, pa kod gimnazije odigrali 0-0, pa River Plate dobio 2-0. Vidite i sami, gotovo River Plate igra kod gimnazije, da, ne igra baš pretjerano dobro, ili gimnazija pobjedi ili odigraju neriješeno. Svakako ne očekujem nikako pretjerano laku utakmicu za River Plate. Što se tiče posljednjih utakmica, gimnazija izgubio kod Lanusa 2-0, pa dobio je Nojeva Chicago 2-1, pa Atletico Hurrikan odigrali 1-1, pa odigrali sa Estudiantesom, izgubio na svom terenu 3-1, pa odigrali sa San Martinom u gostima 1-1. Što tiče River Platea 1-0 su dobili Sevilju, dobili su Godoy Cruz 1-0, odigrali sa Juanom 1-1, s Arsenalom, sa Randijem odigrali 3-3 i u kupu Libertadores sa Juanom odigrali 1-1. Svakako jedna teška utakmica, vidite i sami da gost ne igra pretjerano dobro kod domaćina, kako povijest i tradicija to nalažu. Svakako neće biti jednostavno i neće biti lako River Plate-u. Tako je, neće biti jednostavno. Evo, vidit ćemo kako će završiti ta utakmica. Mi možemo sada se malo pozabaviti našim infoblokom. Naravno, teško je govoriti baš o svježim vijestima. Znamo da ne znamo kako sve to u biti jučer završilo. Ono što sam rekao, bio je u petak zanimljiv dan. Nadam se da će biti subota, pogotovo da će hrvatska reprezentacija ostvariti pobjedu, a naravno neće to biti sve, očekuje nas još dosta ovaj tjedan tih zanimljivih, možemo tako reći, utakmica. Ipak evo, meni ipak fale one Lige Petice, tamo je uvijek nekako jednostavno više bude tih susreta, više nogometa kojeg evo ja volim, a za one možda koje ne vole nogomet ili jednostavno vole više dražicu im ostali sportovi, hokej, košarka, gdje također ima zbilja zanimljivih susreta, pogotovo sada u hokeju kad se traju ta doigravanja, tako da uvijek se možete javiti u call centar. Pa evo, Zvonimire, možeš ti nešto dodati. Što se tiče NHL-a i hokeja, naravno, još je, možemo reći, i šest, zavisi neki šest, neki sedam, neki osam klubova do kraja regularnog dijela sezone u NHL-u. Moram priznati da me u posljednje vrijeme dosta Chicago razočarao. Poraz od Columbusa na svom terenu, 5-2, očekivao sam puno bolju igru i mislio sam da će se ipak Chicago pokušati i potruditi da osvoji to treće mjesto, a kako igraju u posljednje vrijeme i to četvrto MVC, Minnesota puše za vratom, dobili su Calgaryja koji je pao na deveto mjesto. Prvaci su za sad, Los Angeles Kingsi su na osmom mjestu, Winnipeg isto u dobroj formi na sedmom, svakako
polako Calgary otpada i tako se ta tablica što se tiče te zapadne konferencije koja mi je puno interesantnija od istočne konferencije Anaheim, Nashville, St. Louis, Chicago, Minnesota, Vancouver, Winnipeg i Los Angeles Kings i svakako mislim da će tih osam klubova iz zapadne konferencije ući u doigranje, pogotovo ako Los Angeles večeras tu utakmicu dobije. Da, pa vidit ćemo kako će to biti. Chicago je vjerojatno razočarao, ali možda i sam taj pritisak i tako dalje, evo možda zapeli su u biti kad je najviše trebalo. Da, ali mogu se biti treći, a lako mogu završiti na šestom mjestu. Da, lako. Evo. Da, ne smije se nikad opustiti ili jednostavno, dobro, možda se nisu opustili, nego jednostavno i umor i sve to može naravno utjecati na evo i taj rezultat. Taman kad najviše treba, čovjek zapne, događa se. Imaju oni još vremena da to isprave, da li će uspjeti, naravno, vidit ćemo, popratit ćemo upravo ovih dana. Koga bude interesiralo, rekli smo već, nek nas slobodno zove. A evo, mi sada možemo na prvi zabavni video, ja ću zamoliti našu režiju da nam pusti taj. Blaster with the dunk. There's no way you're going to be able to block that because he puts it right on the deck. Oh, Tony Horton comes back with a vengeance. So you see how I took it all the way to the rim? Wow, he took off almost outside of the paint. I see your layup and I raise you a dunk. Racing up the sidelines. Thunderous dunk there by Tony Horton. Harris. To the rim. I didn't know he could get to the rim. Turning the corner. Oh! Oh my. Spartan alley. Oh, and one. Oh my. That's Gary Harris, folks. Well, folks, that's the number one dunk of the season by far. No. Raptors, the only Eastern Conference team a season ago. Top 10 in the NBA. And both offensive as well as defensive efficiency. Here's Ross. He's getting loose out here. James Johnson with the throwdown. Having fun. 116-75. And Brandon Davies, wrong place, wrong time. James Johnson with the throwdown. Brandon Davies will be seeing that again. Da, Davor, iz provjerenih informacija znam da si ti to godinu dana prije ovako zakucavao. Da, naravno. Ono. Još uvijek, ne samo godinu prije. U svakom slučaju, evo vidjeli ste par dobrih, rekao bih, akcija iz NBA, naravno, iz košarke. A mi sada možemo se opet vratiti, posvetiti nogometu. Ja ću zamoliti režiju da nam prikaže iduća tri susreta što smo izdvojili. Ovaj put su na redu te reprezentacije. Danas nema baš toliko zanimljivih susreta reprezentacija. Nekako su manje više sve te utakmice. Pa neću reći dosadne, ali evo, ne toliko, ja bih rekao, zanimljive širokim masama. Tako da ova isto prva ne bi trebala biti nešto posebno zanimljiva, ali evo, vrijedi da se ti Grci jednostavno zaslužuju, da ih se spomene i koliko toliko posvetim se koja minuta, naravno, u emisiji. Mađarska, kao Mađarska, možemo reći napreduje, daleko su oni od onih svojih najboljih dana, ali napreduju. Ipak polako se vraćaju u taj, možemo reći, nogomet. Dugo, dugo i nije bilo Mađara, pogotovo njihove reprezentacije, klubova, ajde tu i tamo. Iako su i oni u nekoj sada, možemo reći, crnoj rupi, onda je Debrecen počeo popravljati stvari i još neki klubovi, video to ni tako.
Sad su oni po Europi, nećemo reći da rade nešto zapaženije, ali svakako ima ih opet, tu su negdje, motaju se, petljaju, u svakom slučaju i njihova reprezentacija automatski napreduje, dakle Mađari se polako vraćaju, da li će opet uspjeti dostići staru slavu, sumnjam, ali igrat će, vjerujem, važnu ulogu čak i u ovim kvalifikacijama. Grci kao Grci, manje više ne spominje ih se nikad kao neke favorite u nečemu, ali oni uvijek uspiju iznenaditi. Isto tako su i na svjetskom, opet su i tamo dogurali, rekao bi, do maksimuma. Možda su mogli i više, da je bilo malo sreće više kod njih. U svakom slučaju napravili su više nego što je iko očekivao. Puno Zeus više, nije bio naklonjen puno da više od nekih, da, jačih reprezentacija, tipa recimo evo baš i Hrvatske i čak možda možemo reći i Brazila, koji nije prikazao ništa više od Grčke, a da ne pričamo da su više napravili od Italije, Engleske i tako dalje. Dakle, evo, možemo reći slobodno da na svjetskom je to neko mjerilo bilo. Grci su se pokazali boljima od svih tih reprezentacija. Naravno, onom svom nogometu kojeg su ipak malo popravili, nije baš onaj klasični bunker iz Portugala što su prikazali kad su na kraju krajeva osvojili to evropsko, ali u svakom slučaju još uvijek se nekako sve kod njih bazira na toj defanzivi, što i nije čudno jer oni nemaju sad nekih igrača da bi mogli nešto više. Ali treba ih pohvaliti za nastup na svjetskom i naravno za reakciju što se tiče novca od svjetskog, svaka čast tim reprezentacijama koje su tako reagirale. Nažalost, rijetke su. Grčka i Alžir, mislim da su jedine tako dobro postupile. Kamerunci nisu sigurni. Da, Kamerunci sigurno, ali od njih nisam ni očekivao, ni od Kamerunaca, ni od Ganaca. To su reprezentacije koje jednostavno, eto, takve kakve jesu. A ove ostale, evo, svakako vrijedi pohvaliti. Biće ovo zanimljiva utakmica gdje ipak mislim da Mađari bi trebali biti, možda izaći u biti iz ove utakmice kao pobjednici, ali teško je reći, zbilja, Grci su u stanju svašta, naravno nemaju tu kvalitetu, kod njih je bitno da sve ovo koncentrirani i uz malo sreće i uz možda puno prekida onda uspijevaju zabijati te golove iz prekida, tu su pravi majstori, a vidit ćemo kako će Mađari ih, možemo tako reći, izanalizirati i snimati, naravno pred ove utakmice, kako su odradili taj dio posla i kako će se pripremiti za Grke. Za mene, što se toga tiče, mislim da su Mađari bliže nekom uspjehu ovdje, ali Grke se nikad, baš nikad ne smije podcijeniti. Oni, iz, baš kad ih se podcijeni, onda izađu kao pobjednici. Vidit ćemo. Vidit ćemo svakako, ali Grčkoj se ne piše dobro. U skupini sa Rumunjskom, Sjevernom Irskom, Mađarskom, Finskom i Farskim otocima, Grci se nalaze na posljednjem mjestu. 3 poraza i jedan neodlučak, čak i Farski otoci su uspjeli nekog pobijediti. Gol razlika 1-5 i to je ono što je Davo pričao, da su Grci što se tiče napada dosta uskraćeni. Što tiče poredaka tih treće plasiranih reprezentacija, jedna ide dalje, Škotska je prva, i Mađarska se isto tako bodova malo slavijom gol razlikom druga. Svakako veliku priliku imaju Mađari, možda bi tom pobjedom svakako bi se približili Euru, nisu jako dugo bili na Euro, definitivno nije ona to ona laka konjica, to je recimo ova poluteška konjica neka, ali svakako mogli bi iznenaditi Grke, to je više ne bi me iznenadilo. Pogotovo nakon tog nastupa na svjetskom prvenstvu, ove 4 kvalifikacijske utakmice koje su Grci odigrali, nisu odigrali dobro. Što se tiče posljednjih susreta, Mađari dobili 3-2, pa Grci dobili 2-1 gostima, pa 3 pobjede Grka za redom 2-0, 2-1 i 0-1. Što se tiče posljednjih utakmica, Mađarska izgubila od Rusije 2-1, pa Mađari dobili Fince 1-0, pa Mađari dobili Farske otoke 0-1, pa odigrali kod Rumunja 1-1 i izgubili veliki kiks po njih sa Sjevernom Irskom na svom terenu 2-1. Što se tiče Grka, izgubili od svojih prijatelja iz Srbije 0-2, izgubili na svom terenu od Farskih otoka, da, nevjerovatno, ali istinito, 0-1, dobili, izgubili od Sjevernih Iraca na svom terenu 0-2, odigrali sa Finskom u gostima 1-1 i izgubili na svom terenu od Rumunjske 0-1. Vidite i sami da su, njihov teren je bio u posljednjih
pet utakmica, to je 4 utakmice, vrlo uklet, teška utakmica. Ipak ja se nadam da će Mađari završiti na Euru i meni su oni ovdje draža ekipa. GK pretjerano ne volim, pogotovo taj neki njihov nogomet bez nogometa, tako da se nadam da ćemo vidjeti jednu novu reprezentaciju na Euru. Da, idući susret je između Portugala i Srbije. Dakle, dvije reprezentacije od koje ne znaš koja je gora ili očajnija. Da. Katastrofa su jedni i drugi. Portugalci, ajmo prvo na njih. Portugalci jednostavno, vidjeli smo i na svjetskom, znali su na trenutke pokazati da znaju igrati nogomet, da ima dosta kvalitete u njihovim redovima, ali očito da si ne znaju naći izbornika tamo negdje od Skolarija pa do sada ovih svih novih, Bento isto mislim da je bio ili još uvijek je, iskreno ne znam, jednostavno ne želim pratiti ni malo tu reprezentaciju, toliko su loši. Vidjeli smo i na svjetskom da znaju oni nešto malo, ali sve u svemu, sve ukupno gledajući, to je sve jako loše. I kroz kvalifikacije vjerujem da se sjećate ili ćete se prisjetiti kad spomenem da je Portugal znao kiksati protiv Luksemburga i protiv Lihtenštajna i razno raznih drugih tako dosta slabih reprezentacija. A znali su isto tako pokazati kad im se da stvarno jedan dobar, odličan nogomet i znamo da ima jako puno talenta i materijala u tom Portugalu, ali jednostavno pod broj 1 loše vodstvo, dakle od loših izbornika, pod broj 2 dakle jednostavno dosta igrača, jednostavno im se ne da igrati, takvi su kakvi su, baš im se ne da. Dakle, dosta ljenosti je bilo u svim tim igračima, u nekim, ne svim, naravno, čast iznimkama. I onda treća i je možda čak i ključna stvar je taj Cristiano Ronaldo, koji čini mi se da dosta i nemira unese u tu slačionicu. Ili jednostavno njemu se u 90% slučajeva ne da ili ne želi ili šta ja znam, šta izmišlja igrati za svoju reprezentaciju. Rekao bi da mu se ne da, a naravno kad se njemu ne da, onda su to veliki problemi i u Realu, a vidimo i u Portugalu. Dakle, opet će vjerovatno i ovaj dan, ova utakmica ovisiti o njemu ili o nekim... Kako je raspoložen, na koje nogu ustao? Kako je raspoložen, na koje nogu ustao, da li će mu se dati ili ne dati. Valjda oče, svakako Portugal je u ovoj utakmici favorit, to je kvalitetnija reprezentacija, ali s njima, kažem, stvarno je sve moguće. Ali dobro za njih je što i sa Srbijom sve moguće. Srbija isto uglavnom, oni naravno imaju najveći problem što su većinom svađi između sebe. Ma ne, prekid, neće se tu dogoditi nikakav prekid, nego oni većinom u slačionici se, koliko sam ja primijetio, mislim da nije to nešto sad, mislim da su u biti svi to primijetili, da je najveći problem te unutarnje neke njihove svađe. Zbog čega, kako i tako dalje, ne znam, ali jednostavno ne vidim šta drugo ne bi valjalo, pošto isto to je reprezentacija koja svakako ima prilično dobrih igrača. Čak su jedne godine prije, ne znam nija koliko, kad je Hrvatska bila u nekoj krizi, Srbija imala igrače koji su u biti igrali u svim velikim klubovima i igrali svi u tim velikim klubovima jako važne uloge, a kad se sastanu u reprezentaciji, onda to bude totalna katastrofa. Naravno, zbog razno raznih svađa između samih igrača u slačionici i tako dalje i tako dalje. Naravno, da li je to Srbija šta uspjela popraviti, da li je to sad neka druga ekipa, to ćemo vidjeti možda baš u ovoj utakmici. Ako oni budu koncentrirani, ako budu na onako na 100%, oni mogu bez problema se nositi s Portugalom koji nije nikakav bauk. Ali isto tako možemo reći, ako Portugal bude pravi, da se i oni mogu bez problema nositi sa Srbijom. Dakle, jednostavno rečeno, ko bude pravi u ovoj utakmici, kom se jednostavno bude dalo igrati za svoju zemlju, onda će taj pobijediti. A ko će to biti, to je, ja mislim, teže reći nego naći brojeve na lotu. Da, mislim da je lakše naći brojeve na lotu. Sve zavisi o tome, kao što sam rekao, kako se, na koju se nogu Cristiano Ronaldo usto. Što tiče ove skupine, Danska, Portugal, Albanija, Srbija i Armenija. Svi znate da su Srbiji oduzeta 3 boda zbog nereda protiv Albanije. Jedan poraz, jednu neodlučenu i jednu pobjedu. 5-4 gol razlika, Portugal na drugom mjestu. 2 pobjede, 1 poraz, 2-1 gol razlika. Vidite sami da oni pretjerano puno ne zabijaju. Danska je na prvom mjestu, 7 bodova. 2 pobjede i jednim neodlučenim i jednim porazom. Svakako nekakva skupina koja mi nije pretjerano
zanimljiva kao ni ova utakmica. Davor je rekao, Srbija ima dosta kvalitetne igrači, sve su to dobri igrači, ali jednostavno nemaju tim, oni imaju problema među sobom i dok oni to ne riješene, a već dugo godina oni to ne mogu riješiti. Jedna je činjenica to da je ego kod nekih srpskih igrača prevelik i prejak, bez obzira što ne vidim da bi to trebalo biti. Vrlo je jedna zanimljiva utakmica, ali ne očekujem pretjerano atraktivnu utakmicu. Iako to bude pobjeda nečija, ne vjerujem da će to biti pretjerano puno golova. A mi možemo preći, Davor, ako ti slažeš, na Brazil Chile, pa imaš čast. Da, pa ovdje je stvar isto jednostavna. Najgore što je baš prijateljska utakmica, tako da. A možda i to nije najgore, možda je baš to u biti super, jer mogli bi vidjeti dosta dobrog nogometa, samo pitanje da li će im se dati. Naravno, problem je što, pa najvjerovatnije da će se čuvati ozljeda i tako dalje, pogotovo Brazilci, Čileanci, ne vjerujem, oni će, pretpostavljam, jurišati, jer znamo da je uvijek zadovoljstvo, pa makar i u prijateljskoj pobijediti ili izvući pozitivan rezultat protiv Brazila. Čile je to radio već puno puta, oni naravno se znaju nositi s Brazilom, to su jednostavno zemlje koje su tamo, susjedi su, možemo tako reći, i jednostavno jako dobro se poznaju, imali su masu što prijateljskih, što evo i klubskih utakmica, isto sve se to može ubrajati, dakle vrlo dobro se poznaju. Brazil naravno da je u ovoj utakmici reprezentacija koja je bolja. Oni su se spasili i popravili od kako su potjerali, ili u biti od kako je sam otišao Scolari. Naravno, treba će im još neko vrijeme da se to sve posloži i nadođe, ali vidjeli smo evo da protiv Francuza, iako Francuzi nažalost pa i ne mogu biti neko posebno mjerilo, pošto i oni u zadnje vrijeme, zadnjih godina, pa jednostavno kašljucaju, da, upravo tako. Nisu oni Francuzi kakvi bi mogli biti i oni imaju te unutarnje uslačionice, dakle probleme, klanove, to je već normalno za Francusku i to se zna, to nije nikakva tajna i to im je najveći problem. Tako da evo, možda će baš ovo biti pravo mjerilo Brazilu, jer ima nasuprot sebe reprezentaciju koja naravno nema kvalitete kao Francuzi, ali igra zajedno 100 puta bolji nogomet i svakako se više trudi. Imaju odličnog izbornika, igraju hrabro i lijepo za oko. Vidjeli smo to na kraju krajeva na svjetskom. Jedino je šteta što nemaju nešto više kvalitete i talenta, ali evo, to se može nadoknaditi trudom. Tako da će ovo biti možda pravo mjerilo i Brazil je svjestan, vjerujem, toga. Također mislim da bi od njih onda mogli očekivati jednu utakmicu. Naravno, ne može biti na razini službene, ali vjerujem da će se potruditi jedni i drugi. E sad, ko bi mogao pobijediti, to je teško za reći. Pretpostavljam da bi trebali vidjeti ponešto i golova i to je ono što bi trebalo biti u stvari najzanimljivije u toj utakmici. A evo, pobjednik, ja ću navijati za Chile, pa se nadam da će oni to biti na kraju. Da, većina vas zna da je posljednju utakmicu između ovih reprezentacija dobio Brazil na penale na svjetskom prvenstvu. Prije toga 3 pobjede Brazila i jednu utakmicu su odigrali neriješeno. Treba napomenuti da se ova utakmica igra na neutralnom terenu. Sad sam točno zaboravio gdje. Što se tiče posljednjih 5 utakmica Brazila, dobili Francuze 3-1, dobili Austriju 2-1, dobili Tursku 4-0, dobili Japan 4-0, dobili Argentinu 2-0. Vidite da i Brazilci imaju šarolik te sastave da biraju kontinente, da samo ne baziraju na jedan kontinent. Tako da tu vidimo i Azija, i Evropa, i Južna Amerika, svakako bit će zanimljivo. Štiće Čilea, poslije utakmicu izgubili od Irana 2-0, dobili SAD 3-2, izgubili od Urugvaja 2-1, dobili Venezuelu 5-0 i dobili Boliviju 2-0. Mislim da će biti ovo jedna zanimljiva utakmica u kojima Brazil ulazi kao puno bolja reprezentacija nego na svjetskom prvenstvu. Chile svakako će im pokušati vratiti za onaj poraz nakon 11 teraca na svjetskom prvenstvu i očekujem jednu stvarno otvorenu i utakmicu u puno golova. Da, vidit ćemo naravno, mi ćemo sada opet malo prijeći na taj info blok gdje u biti, rekao sam, nema nekih posebnih velikih vijesti. Ono što treba, što sam zaboravio reći kad sam komentirao u biti one neke utakmice od petka, je utakmica Moldavije i Švedske. Ima jedna zanimljiva situacija, možemo tako reći. Naravno, Šveđani su pobijedili,
golove je zabio ko drugi nego Ibrahimović. Ali ima jedna situacija, stvarno, da i jedan dobar ovaj natpis u nekim medijima da Ibrahimović zabija golove kad i to ne želi, u biti može se reći slučajno. Ne, teško je to opisati, pa ću ja preporučiti da evo pronađete sami negdje jednostavno taj video da to pogledate. Ako već niste, vjerujem da većina vas čak i je. Ali dobro, naravno, to je jedan veliki igrač i stvarno malo šteta što onako zna biti s vremena na vrijeme prgav, da tako kažem, ali evo, to je, ja bih rekao, čak i na neki način normalno za tako velike igrače. Naravno, vođa Pariza, vođa svoje reprezentacije, evo, nadam se da ćemo ga gledati još puno godine. A mi ćemo sada zamoliti našu režiju da nam prikaže i taj drugi video. Evo, vidjeli smo par zanimljivih situacija iz svijeta tenisa. Uglavnom, naravno, i on može biti zabavan. Kao što znamo, često nam je tako čak zanimljive scene priređivao i naš Goran Ivanišević. I još evo, naravno, da je izvana nekih stranaca ima zbilja zanimljivih. Nemoj mi od Ivaniševiću pola života mi je odnio sve. A dobro, to je da, naravno, možemo reći uvijek nas je znao ovaj, evo, nažicirati, zato sam ja kažem. Ovako u bucmasti pročuvao. Da, sigurno si zbog toga. Naravno, nije tu škodio ni koji burek više. Ba, burek više, naravno, ćevap i sve to. A dobro, da, ima, mislim, istine u tome. Kad se čovjek, evo, tako živcira i brine, zna se i udebljati, omršaviti. Kako, na koga to utječe? A znamo i kosa odpasa, očito tako. Suprotno, da? Znamo i kosa odpasa, tako. I to, naravno, i to. Sve to ide u tu, naravno, od sporta i zbog sporta. A mi, evo, pošto, kao što sam rekao, ne vrijedi ništa posebno izdvojiti u ovoj rubrici infoblok ili vijesti, osim tako malo našaliti se, mi sada možemo ipak prijeći na ono ozbiljnije. Ja ću zamoliti Ređu da nam prikaže zadnja tri susreta za danas što smo izdvojili. Tako da, evo, možemo i njih još iskomentirati. Evo, još jednom ću naravno i zamoliti. Hvala režiji. Uglavnom, idemo sa španjolskom drugom ligom. Zaragoza Alcorcon je ta utakmica koju ćemo prvu analizirati iz te španjolske druge lige. Zaragoza, klub koji, vjerujem,
Ako ne pratite tu španjolsku drugu, morali ste u svakom slučaju čuti za Zaragozu. Za Alcorcón možda i niste, ali vjerujem da jeste, jer većina, naravno, ko prati nogomet, uvijek baci pogled na te druge lige. Alcorcón je klub koji je došao prije, možemo reći, sad već podosta godina u ovu drugu ligu i za sada nisu napravili neki korak više prema prvoj, ali po nekim naznakama nešto novaca je ušlo u klub. Iako zanimljivo, kad su najavili, kad je ušao novac, kad su dovedena pojačanja, Alcorcón je postao gori nego što je bio kad to nije sve imao. Iako su uspjeli nekako valjda to sve srediti i sada, evo, kad treba ubiti najviše, što je u redu, sad su počeli igrati kako treba, počeli su igrati bolje, ali jako puno bodova je ispušteno, bačeno, možemo tako reći, kroz to uigravanje, ili ko zna šta ja znam kakve situacije na početku sezone i tokom, evo, skoro polusezone bili su, pa neću reći katastrofa, ali moram reći loši. Zaragoza također nije nešto posebno napravila, ali još su oba kluba u igri za to doigravanje, makar evo Alcorcón je čak najavljivao neki direktan ulazak u primjeru. Neće direktno ući, da li će kroz doigravanje, i to je upitno, vidit ćemo. Naravno, ovo je utakmica u koju, pa jednostavno rečeno, teško je reći i odrediti pobjednika kvalitetniji klub. Što se tiče nekih imena igračkog kadra, mogućnosti, nekako je to na strani Alcorcona, ali kažem, ta njihova ne baš upečatljiva igra ove sezone jednostavno nekako mi ne uljeva povjerenje ni u ovoj utakmici. Zaragoza s druge strane isto je znala brljati i mrljati. Ja ću ipak njima dati prednost kao domaćinu, a navijat ću nekako za Alcorcón, to mi je draži klub, ali vidit ćemo šta će biti. Da, teško će Zaragoza stići te prve dvije pozicije koje vode direktno u rang više. Betis i Gijón su prvi i drugi s jednako bodova 56, Valladolid na trećem mjestu sa 54, Las Palmas na četvrtom mjestu 53, Girona 53 također, Zaragoza na šestom mjestu, treće, četvrto, peto i šesto mjesto vode u dodatnoj kvalifikaciji, trenutno Zaragoza je šesta. Što tiče Alcorcona, 12. mjesto, da, zanimljivo, 10 pobjeda, 10 neodlučenih i 10 poraza. 37, 41 gol razlika, 40 bodova. Oni će igraju puno bolje u posljednje vrijeme, 3 neodlučena i 2 pobjede, ali teško će se plasirati u barem to doigravanje. Zaragoza, posljednjih 5 utakmica, 1 pobjedu, 2 neodlučena i 2 poraza, tako da im ne možemo reći da su što tiče direktnog ulaza u španjolski prvi rang, možemo da su i zabrljali. Posljednju utakmicu Zaragoza dobila u gostima kod Alcorcona 3-1, prije toga Alcorcón dobio na svom terenu 1-0, Zaragoza dobila 3-1, pa Alcorcón dobio 0-2 i jednu utakmicu odigrali su neriješenu. Što tiče posljednje utakmice, Zaragoza dobila važnu utakmicu kod Santandera 2-0, pa odigrali sa Lugom Kiks na svom terenu 0-0, izgubili od Mallorke 3-2, odigrali utakmicu sa Alavesom u gostima, izgubili 4-0. Što se tiče Alcorcona, posljednju utakmicu dobili Barcelonu, ali B ekipu Barcelone 3-1 dobili. Mislim, to je utakmica gdje se Halilović bunio, ako se dobro osjećam, što ga je trener izvadio. Osasunom odigrali 1-1, odigrali sa Huelvom 1-1 i odigrali sa Las Palmasom 0-0. Svakako bit će jedna zanimljiva utakmica, slažem se s Davorom. Bez obzira što nisu pretjerano dobroj formi, malu, ali stvarno malu prednost dao bi domaćinu. Da, idemo na idući susret, Barcelona, B momčadi, Tenerife. Tenerife je, evo, klub koji je bio jedno vrijeme u španjolskoj prvoj ligi, ipak od tada je pao na, možemo reći, niske grane, čak jedno vrijeme u trećoj, evo sada su u drugoj, nisu ni to nešto posebno sjajni, neće se sigurno još dugo, ako će se uopće ikad više vratiti u prvu, ali evo, nikad ne reci nikad, ove sezone zasigurno neće. Nisu oni nešto kvalitetniji od Barcelone B, u biti nije niko u ovoj ligi, ali Barcelona B, naravno sama riječ govori B momčad, nije naravno nešto pretjerano ozbiljna, što je evo najgore, i taj Halilović nije pretjerano ozbiljan, mislim da od tog momka neće biti puno. Ni tamo ne igra ništa posebno, moram reći, apsolutno nema neku zapaženu ulogu, tu i tamo koji dobar potez, tu i tamo nekad nešto, ali sve u svemu, sa igračom o kojem se toliko pričalo, mogu reći ništa.
Da li će se to popraviti, ostaje nam vidjeti, ali sama ekipa Barcelona B naravno ne može prijeći u prvu ligu, to je jasna stvar, to nema u Španjolskoj, to možda samo u Hrvatskoj može se događati. Tako da oni nemaju neki poseban motiv, osim eventualno ostati u drugoj ligi i naravno pokazati se onima, treneru do duše iz one prave Barcelone, Barcelone možemo tako reći, i to im je motiv. Naravno, Barcelona B isto tako ima svojih boljih i loših sezona u toj Španjolskoj drugoj. Ovo spada u jedne onako osrednje ili lošije, pošto je to ekipa koja može odigrati bolje, samo kažem, evo, uvijek je to pitanje tog motiva, naravno. Ipak je to na kraju krajeva jedna B momčad. Oni mogu pobijediti Tenerife, isto tako mogu izgubiti. Kažem još jednom, sama riječ govori B momčad, tako da utakmica koja bi mogla biti zanimljiva, ako po ničem drugom, možda po golovima. Da, mogla biti po golovima. Barcelona B 21. mjesto, 19. 20. 21. 22. mjesto vode u rang niže. 7 pobjeda, 7 neodlučenih, 16 poraza. 38-55 gol razlika. Slažem se što tiče tog Alena Halilovića. Pričalo se o njemu koja se radi o Mesiju. Ipak on igra samo za Barcelonu u drugu momčad. Ne igra toko ni pretjerano dobro, a oni su na 21. mjestu španjolske druge lige. Eto, shodno o tome da se malo previše o tome pričao. Što tiče Tenerifea, 16. mjesto, ništa posebno. 9 pobjeda, 9 neodlučenih, 12 poraza, 27-33 gol razlika, ali su u svojoj formi. Posljednje utakmica, 3 pobjede i 2 neodlučena. Što se tiče međusobnih omjera, Tenerife posljednju utakmicu dobili 2-0, pa Barcelona B dobila 2-0, pa odigrali je kod Tenerifea 2-2, svakako će biti zanimljivo. Treba još napomenuti da je posljednju utakmicu Barcelona B izgubila kod toga Alcorcona 3-1, odigrali sa Santanderom 1-1, izgubio Luga 3-2, izgubio na svom terenu od Mallorca 4-2. Svakako treba napomenuti da je Tenerife odigrao sa Osasunom, dobili 2-1. Odigrali sa Huevom 1-1, dobili Alcorcones 1-0. Sa Las Palmasom odigrali 1-1 i dobili Valladolid 2-0. Vidite i sami da je Tenerife da su u puno boljoj formi od Barcelone B. Ali iskreno, on jedan ovdje zato me ne bi pretjerano iznenadio. Naravno, više informacija možete dobiti u našem call centru. Da, upravo tako, a idući susret je Sabadell i Mallorca. Pa evo, dva kluba koji, naravno, opet vjerujem da vam je puno poznati, ovaj Mallorca. Mallorca koja je, kad je ispala iz španjolske prve lige, jednostavno nisu puno bolje prolazili ni u ovoj drugoj ligi, naravno nisu ispadali iz druge, nego jednostavno nisu uspjevali doći u poziciju da idu u doigravanje ili bilo šta drugo za povratak u prvu španjolsku ligu. Ove sezone isto mislim da neće uspjeti. Možda uspiju doduše dograbiti to doigravanje, a ima još podosta za igrati se i možda u tome uspiju. Znali su se naravno često velike razlike stizati u toj španjolskoj drugoj ligi. Ne bi bilo ništa čudno, ali iskreno, evo, kažem još jednom, sumnjam. Mislim da su i ove sezone propustili puno, puno utakmica koje su trebali ili mogli pobijediti. Iako, ako ću biti iskren, jednostavno nemaju ni baš takvu ekipu. Tako da mislim da Mallorca za sad ostaje u drugoj. Sabadell vrlo vjerojatno isto ostaje u drugoj. To i nije klub koji može nešto više. Tako da vidit ćemo šta će biti. Sabadell je klub koji većinom se uspjeva izboriti za taj ostanak. Naravno, ove sezone kako će, da li će, vidit ćemo o tom potom. Kažem, još jednom, vremena još ima, ali moraju početi i oni bolje igrati, iako Sabadell uvijek proradi otprilike u ovom vremenu. Da, slažem se. Ali evo, vidit ćemo. Da, slažem se s tobom da bi puno utakmica bila važnija od Mallorca. Pa oni će ostati, Mallorca će ostati u ligi, najvjerovatnije, ali poslije 3 pobjede u posljednjih 5 utakmica, 2 poraza za redom. Sabadell je trenutno zadnji, ali Davo je sam rekao, ima još 12 kola do kraja. Svakako smatram i ja i on smo mišljenja da će se Sabadell moći spasiti. Ovo je jedna sjajna utakmica da oni to pokažu. Tako, bez obzira što su oni zadnji, imaju 3 neodlučena i jednu pobjedu u posljednjih 5
utakmica, svakako smatram da bi mogli ovdje izvući neki bod više. Mallorca svakako, ako nisu u prošle sezone, su imali stvarno solidnu ekipu i svi su mislili da bi mogli ući, Tavar slaže s time. Pa svake sezone se misli, ali jednostavno oni nisu u stanju iz ko zna kojih razloga, da. Jednostavno nije to to. Izgleda da ipak ta ekipa nije toliko baš toliko dobra koliko da. Se čini. Da. Ništa, što se toga tiče, mislim da smo mi završili današnju emisiju. Pa evo, pri samom kraju smo naravno, mislim manje više sve ste čuli, sve znate, ove susrete što smo izdvojili, ja ću naravno još jednom reći da ih ima još jednostavno spremni za vas u call centru, ako trebate neke informacije, slobodno nazovite. Nedjelja je, dakle, do 13 sati možete dobiti te informacije. Ako vas zanima, naravno, možete nam se javiti putem Facebooka, web stranice. Vjerujem da nas očekuje jedan bogat i zanimljiv dan ispunjen sportom. Mi se opet vidimo sutra na istom mjestu, isto vrijeme. Do tada sretno i lijep pozdrav. Lijep pozdrav.